1/4 žena novo oboljelih od raka u Republici Hrvatskoj oboljeva upravo od raka dojke. Više od 90% oboljelih žena ima preživljenje duže od 5 godina ako se bolest otkrije u ranom stadiju i primjeni adekvatno liječenje. U usporedbi s tek 1/4 žena kada im je ova bolest dijagnosticirana u kasnom metastatskom stadiju. Poruka je to koju ne možemo ponoviti dovoljno puta. I unatoč različitim projekcijama o generalnom porastu broja oboljelih od raka, pa tako i raka dojke u svijetu, a evo i po posljednjim podacima ovih dana i u Europskoj uniji posebice, današnjom panel diskusijom, rekla bih, ipak se usuđujemo pitati što je roza u raku dojke. Ja se želim zahvaliti svim mojim sugovornicima danas, evo panelistima koji će pokušati dati između ostalog i odgovor na pitanje ovog današnjeg panela. Nekako je praksa započeti s brojkama, pa da onda dalje krenemo, da prvo čujemo o čemu mi to pričamo. Stoga bih evo vas, doktorice Šupe-Parun, zamolila. Znači, upravo ovaj u više navrata objavljen podatak o porastu, o projekcijama koje govore o porastu broja oboljelih od raka generalno. Kakva je situacija sa pojavnošću novo oboljelih od raka u Republici Hrvatskoj? Kako je u posljednje vrijeme, pa i ako možemo otići malo duže unazad? Da, ako govorimo o ovom sijelu raka, vi ste rekli, dakle, radi se o najčešćem sijelu, gotovo 1/4 žena oboljeva od ovog raka, najčešće je sijelo, ali nije i najčešći uzrok smrti. U Hrvatskoj najveći broj žena umire u prvom mjestu od raka pluća, a na drugom mjestu od raka debelog crijeva. Mi posljednjih 20-30 godina bilježimo porast incidencije od raka dojke i to je 1,2% godišnje. Ono što moram reći da najveći broj žena oboljelih ipak je u toj starijoj dobnoj skupini iznad 50 godina jer je dob i najveći rizični čimbenik za razvoj gotovo svih sijela raka, ali 20% je oboljelih i mlađih žena. Najveći porast posljednjih 20 godina imamo u skupini od 35 do 49 godina, 3,3% godišnje. Mortalitet pada već 8. godinu za redom i to je negdje od 2015. godine 7% godišnje. Ovo je sada, mislim, izvrsna vijest. Da? Je, izvrsna vijest. Mi kad se uspoređujemo sa ostalim europskim zemljama i Europskom unijom, onda smo negdje prosjeku ili čak nešto i bolje od prosjeka Europske unije. Jedno 15 zemalja Europske unije imaju čak više stope mortaliteta od Hrvatske, tako da što se tiče ovog sijela raka mislim da se ne trebamo sramiti i da imamo dobre rezultate. I sigurno i mjesta za napredak, ali evo vi ste prava adresa i za sljedeće pitanje, budući ste koordinatorica, ali tako, nacionalnog programa ranog otkrivanja raka dojke. Pa evo da nam kažete nešto o programu i njegovim rezultatima. Sigurno je dio ovog postotka, ali tako, upravo i zahvaljujući i tom programu. Da, sigurno da. Mislim, jedna od najboljih metoda i za smanjenje mortaliteta je sasvim sigurno su organizirani programi probira. Ovo, kada govorimo o nacionalnom programu ranog otkrivanja raka dojke, možemo reći da je to najmasovniji program koji se provodi u Hrvatskoj, jer on se provodi već 17 godina i u okviru tog programa je napravljeno nešto više od 2 miliona mamografskih pregleda. Otkriveno je 10.000 novih karcinoma. Oni su preko 60% lokalizirani, što i je osnovni cilj ovog programa i smanjenje naravno mortaliteta. Prosječno odaziv je oko 60% na nivou Republike Hrvatske. Posljednji ciklus 7. koji je završen je imao rezultat od 62% odaziv. Ono što je dobro, nama iz godine u godinu broj mamografija unutar svakog ciklusa raste, što znači da se sve veći broj žena odaziva i uključuje upravo u nacionalni program. Rekla sam 60-62%. Pojedine županije imaju stvarno jako dobar, onaj željeni odaziv, a to je i više od 70%. To je sjeverozapadna Hrvatska, pa je tako od početka gotovo provedbe programa. Pojedine županije, Međimurska, Bjelovarsko-bilogorska, Krapinsko-zagorska imaju te vrlo visoke odazive.
Da, znači ipak postoji neke regionalne razlike u samom odazivu. Postoje. Evo s nama je i profesor, hvala vam lijepo, s nama je i profesor Boris Brkljačić. Profesor, uz ostalo, vi ste godinama predsjednik povjerenstva upravo za ovaj nacionalni program. Evo, postoji li možda, sad smo čuli rezultate, jel postoji kakav plan možda za njegovo dodatno unapređivanje i nekakve izmjene? Da, pa evo ovo je sad 18. godina od prekjučer da se provodi program skrininga karcinoma dojke mamografski u Hrvatskoj i zaista mi je drago da je zapravo su rezultati dobri. Treba reći da osim ovih 60% žena koje dolaze na mamografiju jednom u 2 godine u okviru programa, još jedan dio žena ide izvan programa na mamografiju redovito. Dakle, mi računamo da negdje čak 75% žena ide redovito na mamografiju. A sad, sukladno nekim smjernicama novim evropskih i američkih stručnih društava, smatramo da bi trebalo proširiti dobne skupine od sljedećeg ciklusa, da bi trebali krenuti sa 45 godina pa i do 74 godine, obzirom da nam populacija ipak stari. I postoji, dakle, još problem toga što kod mamografskih gustih dojki, kada je parenhim jako obilan, je točnost dijagnostička mamografije relativno niska. Dakle, kad žene imaju više od 75% volumena dojke zauzeto žljezdanim parenhimom, onda se samo negdje pola karcinoma vidi na mamografiji i pokazale su studije velike svjetske da bi u tim ženama, da bi kod tih žena bilo preporučljivo raditi magnetsku rezonancu s kontrastom barem jednom u 4 godine, 2 do 4 godine. I osim toga, kad se malo proširi mogućnost genetskog testiranja, žene koje imaju veći rizik od 25% za oboljevanje od karcinoma dojke bi trebale ići jednom godišnje na magnetsku rezonancu, a onda na 6 mjeseci još i na ultrazvuk. To se u Izraelu pokazalo vrlo uspješnim jer oni imaju relativno velik broj tih braka 1 i 2 mutacija u populaciji. Kod nas je tih žena relativno malo sa vrlo gustim dojkama, ali je ovih malo sa genetskim mutacijama, ali to bi se sad trebalo više, ja bih rekao, testirati. To je bio problem prije 10 godina, sada je ipak lakše. Evo kako je i doktorica rekla, dakle, vi ste sad najavili važne izmjene, mislim da li se na tomu nešto znači, već priprema, jel postoji možda kakav vremenski okvir u kojem je to planu takva izmjena? Pa mi smo predložili to ovo prvo-vremensko razdoblje proširenje s 45 na 74 godine i mislimo da bi to trebalo od sljedećeg ciklusa za 2 godine, jel? Da, od 2025. godine pokrenuti, a što se tiče ovih gustih dojki i magnetske rezonance, to tek smo krenuli izračunavanje postotka žena koji imaju guste dojke, on je malo veći od 2% i mislimo da to ćemo preporučiti isto ministarstvu i nadamo se da će biti prihvaćeno. Evo, nadamo se i mi, a sad koliko se možemo nadati ću pitati doktoricu Portolan Pajić, jel tako? Evo, iz Ministarstva zdravstva jasno čuli smo, znači evo ja ću laički reći, znači potrebu ultrazvuka, evo za pojedine žene itekako potrebne magnetske rezonance, znači mamografije i tako dalje. Što ministarstvo planira, čini ili kako osigurati da je to doista ženama i dostupno i kada im treba? Evo, za početak mogu reći da reforma zdravstva koja je u tijeku zapravo ima u fokusu i nacionalne preventivne programe i to reviziju postojećih i donošenje nekih novih nacionalnih preventivnih programa. Kad je u pitanju nacionalni program prevencije raka, ranog otkrivanja raka dojke, onda će zasigurno na prijedlog povjerenstva za sve ovo što je ovdje rekao profesor Brkljačić biti potrebna revizija programa i to je nešto što je izvedivo i što će se sigurno u okviru reforme i dogoditi. Dakle, i omogućiti ženama od 45 godina pa nadalje do 74. da budu u programu preventivne mamografije, odnosno omogućiti pregled magnetnom rezonancom za one žene za koje se na radiološkom nalazu utvrdi ta potreba. Što se tiče čekanja, listi čekanja, omogućavanja pretraga, u ovom trenutku je u tijeku projekt onkoloških uputnica, također dio reforme zdravstva koji je kao pilot projekt već proveden u Primorsko-goranskoj županiji u suradnji sa Kliničkim bolničkim centrom Rijeka.
Radi se o projektu koji zapravo se sastoji od nadogradnje postojećeg informatičkog sustava u kojem se liječnicima obiteljske medicine omogućava da svoje onkološke pacijente ili one koji su suspektni na neku onkološku bolest šalje na pretrage prema jednoj posebnoj listi. Dakle, to nije ni standardna ni prioritetna lista, već posebna lista u kojoj se omogućava pregled unutar tjedan dana. Pilot projekt u Rijeci je bio iznimno uspješan i pokazuje da je prosjek upućivanja, odnosno dolaska na pretragu, bio 3,6 dana. Projekt onkoloških uputnica zapravo za obilaženje onih listi čekanja koje predstavljaju veliki problem zdravstvenom sustavu. Do kraja listopada bi se trebalo započeti provoditi, odnosno osigurat će se do kraja listopada uvjeti u drugim bolnicama. To su prije svega Klinički bolnički centar Sestre milosrdnice, Klinička bolnica Merkur, bolnice u Vukovaru, Klinički bolnički centar Osijek, Virovitica, Požega, ne znam sve nadopunjavat će se s vremenom. Zapravo bolnice moraju osiguravati dodatne termine, a informatički dio projekta je već završen. Nakon što te bolnice uđu u projekt, onda će se otvarati mogućnosti i u drugim bolnicama i bolničkim centrima. Dakle, cilj projekta je omogućiti onkološkim pacijentima i suspektno onkološkim da prvu pretragu, dakle potvrde dijagnoze, dobiju unutar 7 dana. Evo, ovo ste rekli ste riječki rezultat, a ove sve nabrojane bolnice, samo da budemo jasno, to je u planu, znači do kraja to je u planu, ovog dakle, mjeseca. one do kraja ovog mjeseca trebaju osigurati te posebne liste gdje će se posebnom uputnicom jednim klikom, dakle u ordinaciji liječnika obiteljske medicine, osigurati termin za pacijenta koji je već dokazan onkološki pacijent ili suspektno onkološki radi dokazivanja bolesti. U redu, evo hvala vam lijepa. Sad evo profesorice Dedić-Plavetić, znači uz sve ovo do sada rečeno, pa evo da se vratimo na početak i evidentan pad smrtnosti upravo od raka dojke koji smo čuli što se tiče znači evo naše statistike. Pretpostavka je da je tomu pridonijela i kvaliteta liječenja. Jel bi nam rekli što su tu nekakvi postulati, pravila, novosti, nešto od čega ne smijemo odstupati, odnosno što mora struci i pacijentima oboljelim u ovoj zemlji biti onako pravilo i dostupno? Pa ja bih rekla prvo da je najveći pomak vjerojatno zapravo u ranom otkrivanju. Jer mislim da cijela naša uspješnost pada u vodu ako mi otkrijemo jako velike udjele metastatskih rakova. Međutim, nije sve tako crno, ipak je malo roza. To što u metastatskom raku su također napravljeni veliki iskoraci. I ja sad moram reći da ja od kad zapravo radim od 1995. pa do danas možda svjedočim dva možda najrevolucionarnija pomaka su bili uvođenje anti-HER terapije za HER pozitivnu bolest i sada zapravo uvođenje CDK4/6 inhibitora prije 5 godina koje smo dobili na listu za metastatski hormonovisni HER2 negativni rak. To je zaista nešto što jako mijenja cijelu priču. Prije smo imali one serije kemoterapija. Ovo su terapije sa dobrom kvalitetom života. Žene koje ulaze nama u ordinaciju koje dobro su recimo se duže od 5 godina na toj prvoj liniji liječenja, koje rade, koje imaju kosu, koje se zapravo osjećaju žene u punini te riječi. To je nešto što je meni prekrasno jer zapravo terapija s kojom se da živjeti. I sad sam rekla zaista, to je po meni, kad sam razmišljala koja su dva najveća pomaka kojima sam svjedočila, to su ta dva pomaka. Ja se nadam da ćemo mi implementirati uskoro i te neke inovativne pristupe, neadjuvantnu imunoterapiju, što je nešto što mi jako čekamo za trostruko negativni rak dojke koji je nama izvor velikih frustracija. Međutim, mislim da nijedan onkološki bolesnik, a u ovom mjesecu bi rekla, nijedna bolesnica s rakom dojke ne bi smjela započeti liječenje bez multidisciplinarnog pristupa. Naravno, to najviše vrijedi za rani rak dojke, gdje treba ta suradnja radiologa, kirurga, patologa, onkologa, ali jednako tako i bolesnice s metastatskim rakom moraju imati pristup da vidimo kojim ćemo putem krenuti, da li se možda radi o oligometastatskom raku kod kojeg možda idemo s intencijom izlječenja osobe koja već ima 1 ili 2 metastaze udaljene, ali govorim sad o udaljenim metastazama, kada ćemo biti agresivni, kada ćemo koristiti također lokalne ablativne terapije. Evo, rekla bih da bi to možda bili najveći pomaci kojima sam svjedočila i u kombinaciji sa rano otkrivanje, multidisciplinarni pristup, inovativni lijekovi
i kontinuirana edukacija, edukacija, edukacija. To je ono sad, jel možemo to nazvati personaliziranim pristupom? Znači da se za svakog pacijenta, ne sad isključivo znači lijek konkretan, nego da se za svakog pacijenta evo kroji, da se izrazim, jel tako, najoptimalnije opcije liječenja. Pa rekla bi ovako, mi smo personalizirani već duže, jer mi smo do sada, u medicini se sad, u onkologiji se jako svade oko tog pristupa koji je bolji izraz personalizirano ili precizno. A ja bih rekla ovako, personalizirano znači kad vidimo neku osobu pa onda prilagodimo liječenje dobi, postojećim bolestima, željama bolesnice, mogućnostima. Uvijek smo mi bili personalizirani. U krajnjoj liniji smo uvijek personalizirano davali te doze, izračunavali i tako. Ali nismo bili dovoljno precizni. Sad bi ja rekla da sad moramo biti i personalizirani i precizni. Ja imam tu sreću da radim kao dio Nacionalnog povjerenstva za sveobuhvatno gensko profiliranje tumora i to je takva sreća među nas 24 kada mi produžujemo terapije koje smo ordinirali lani. Znači to je nešto što je inovativno, što je izvan sjela, ali zanimljivo je da smo jako sretni kad smo jako precizni i kad smo recimo neki pacijenti su nam sad duže od godinu dana, a radi s većinom o bolesnicima koji nisu imali nekakve postojeće opcije ili su ih iscrpili. Znači tu postajemo precizni, znači u nekakvom, kad koristimo druge omike, ali genomiku, proteomiku, metabolomiku, tu ćemo postajati sve precizniji. Sad će naravno, to razvoj umjetne inteligencije omogućuje da ćemo mi možda sve te informacije, više naš mozak to neće moći procesuirati, treba će nam pomoći. Da sve te omike i sve što je bitno za pojedinog pacijenta stavimo na jedno mjesto i donesemo dobru odluku. Evo, dobra odluka je definitivno znači biti dio jedne od ovih udruga. Ja ću krenuti znači evo sa gospođom Kalođerom, predsjednica udruge Nismo same. Rekla bih samo, znači niko ne dvoji o iznimnoj važnosti uloga pacijenata kako u prevenciji, ali i skrbi za oboljele. Spomenuli smo sada, znači evo donekle, evo barem sam nastala biti prikladno, jesmo, listopad je mjesec, je znači posvećen raku dojke, podizanju svijesti, znači općenito javnosti kako znači spriječiti i koje su mogućnosti što učiniti i što uspješnije liječiti ovu bolest. Odužila sam zato što želim, evo, sa svim ovim sugovornicima, sada prvenstveno znači s gospođom Kalođera, reći, znači vi radite svaki dan u godini. Ne jedan listopad, ne jedan dan u tom listopadu, nego svaki dan u godini. Jedan od projekata, nisi sama, jel tako, educiraj se u zdravu kavu s nama, sada je pri kraju ako sam u pravu. Evo, što ste vi znači tu sami naučili, vidjeli, koji su, ne znam, evo, problemi, izazovi, pozitivni zaključci kroz taj jedan od vaših projekata? Evo, hvala na ovom pitanju. To je bio projekt za koji smo povukli sredstva iz Europskog socijalnog fonda. Ja uvijek moram zahvaliti gospođi Božani Bešlić koja je sama onkološka pacijentica koja nam je poklonila taj projekt koji je bio iznimno vrijedan i nama. Mi smo puno toga naučili, ali bio je iznimno vrijedan i za žene u gradovima i članove njihove obitelji koje smo obišli. Mi smo s tim projektom obišli 15 gradova, ciljali smo manja mjesta, bili smo puno u Slavoniji. Evo, doktorica Ramljak je bila na nekoliko zdravih kava, pa ću je zamoliti da i ona podijeli neka svoja iskustva. Vi vidite, mislim, to je stvarno krasno kad dođu ljudi u malim sredinama nemaju ni prilike. Primarijus Podolski je recimo išla s nama u Oštarije, išla je psihologica Ivona Polja koja radi na odjelu za onkologiju. Tamo su se žene prvi puta susrele s psihologom. Znači one su tamo otvoreno priznale da nikad u životu onkološke pacijentice nisu imali priliku razgovarati s psihologom. Ono što je rekla doktorica Šupe Parun, kako je različit odaziv po županijama, mi smo to vidjeli i zapravo je to ono što mene kao građanku zabrinjava, a to je neujednačena mogućnost pristupa liječenju. Mi smo bili u Slavoniji, kažemo, u nekoliko mjesta i tamo stvarno ljudi žive jako teško od minimalnih prihoda i nekoj bakici koja živi od 100 eura mjesečno je jako puno dati
pola svoje mirovine ili četvrtinu nekome da ju odveze na pregled. Onda vam ljudi najrađe ne odu, tako da ima jako puno tumora koji se otkrivaju prekasno baš u napredovalim fazama. Zadnju kavu što smo održali smo u Pakracu. Tamo je bila jedna gospođa koja brine o svojoj majci koja ima metastatski rak dojke, koja je znači ostavila svoju obitelj i došla ovdje da se brine o majci, da ju može voziti. Njima je u Pakracu prva sljedeća mogućnost gdje će otići po neku dijagnozu nešto Gradiška koja je udaljena 80 km. U Gradišku dolaze liječnici onkolozi iz Osijeka, njih 4 subotom, srećom, ali dođe isto tako 400 pacijenata koji onda tamo čekaju da ih neko satima pregleda, a nakon što dobiju dijagnozu oni će odlaziti 200 i nešto kilometara dalje ili u Osijek ili će dolaziti u Zagreb, znači nemaju mogućnosti, apsolutno su prometno izolirani. Vlakom do Zagreba moraju putovati 4 sata jer vlak popravlja se pruga pa vlak vozi sporo, znači jednostavno su primorani da imaju nekoga ko će brinuti o njima i ono što je mene recimo osobno baš jako rastužilo je da jedna osoba s metastatskim rakom odlazi, 200 i nešto kilometara sa svojim nalazom krvi do Osijeka i da je onda tamo kažu da ne može, da je nalaz nije dobar, da ne može primiti kemoterapiju jer to ne može reći ni njezin liječnik opće prakse, ni osoba koja je izvadila krv, pa sad mora ta osoba ponovno putovati 200 km natrag. Pa mislim da imamo jako puno mogućnosti da se neke malim ljudskim, tako da kažem, da se neke stvari u sustavu poprave. Tako da sve dok nećemo svi imati jednaku mogućnost pristupa liječenju, mislim da ne možemo ni očekivati neke puno bolje rezultate. Ili recimo Ličko-senjska županija koja, evo, do nedugo, to će doktorica Šupaj-Parun bolje znati, nije uopće imala mamografiju. Ne, opća bolnica Gospić ima uredno svoju jedinicu, ali ostali nemaju. Nemaju više mobilni mamograf. Nemaju već niz godina, da. Znači, u tim izoliranim područjima trebalo bi naći neko rješenje za te ljude. I ono što vidite, što meni bilo osobno jako dirljivo je da svim tim ženama fali razgovor. Znači, njima fali ono što recimo onda oni kažu, vi ste iz Zagreba, ali mislim, mi smo takvi ljudi, ja mislim da evo i doktorica Ramljak i Ljiljana, da živimo ne znam gdje bismo pokrenuli jednu takvu udrugu, bez obzira na to, evo igrom slučaja živimo u Zagrebu, ali vidite da ljudima fali im druženja, fali im, užasno im puno nedostaje kvalitetnih informacija, fali im nekakvih tog druženja s ljudima koji su to prošli. Tako da mislim da svi kao društvo još moramo jako puno raditi na tome. Da. Evo nekako se kao i ovo dio što smo do sada čuli, nekako se i taj dio udruga kao da se centralizirao, jel tako, oko većih središta, pa onda evo vi ste bili na terenu pa ste svjedočili takvim pričama, iskustvima ljudi. Rekli ste evo da će docentica Ramljak, s obzirom je bila s vama na nekoj, jel tako? Da, bila sam na 5 kava i svaki put sam odlazila sa nekakvom gorčinom i sa tugom, pogotovo ovo zadnji put iz Pakraca, zaista gotovo su me te jadne žene rasplakale, koliko su jadne i koliko su nemoćne, koliko pate, jer nemaju dobru informaciju, osjećaju se napušteno, one jednostavno kao da ne žive u istoj zemlji kao i mi. O psihološkoj pomoći da ne govorim, o općenito financijskom statusu, njihovom stanju. Nevjerojatno nešto, kakva limfna drenaža, mislim, kakav suport, kakva palijativna skrb koja u biti počne sa danom donošenja te maligne dijagnoze. Mislim, mi svi mislimo da je palijativna skrb se odnosi na umirućeg pacijenta. Dakle, palijacija mora postojati za svakog onkološkog pacijenta koja je adekvatna. Mislim, evo ja sam slučajno, neki dan mi je bila jedna pacijentica, ona živi u Njemačkoj, došla je pred kemoterapiju, ona već ima ugrađen port. Dakle,
To su neke stvari koje jednostavno su puno, puno bolje nego što mi možemo našim pacijentima pružiti. Ja ne vidim razloga zašto se o tome zaista ne govori stalno i otvoreno. Mi imamo izvrsne rezultate, izvrsnu terapiju, naše profesionalce, liječnike, ali očigledno je da nismo baš takvi kakvi bi trebali biti. Ili da nije svima, Evo, da nije svima jednako. Jednostavno, mislim, zaista žalosno ići po tim malim gradovima i slušati jer oni nisu dolazile samo pacijentice, oni su dolazile sa svojim obiteljima, dolazili su s muževima, sa djecom. Tu je bilo bezbroj pitanja od njihovih prava, od uopće mogućnosti na koji način postupati, što raditi. Jer one kad dođu na svom onkologu, one jednostavno nemaju kad to pitati. One su nezadovoljne, one dođu, odu, što je razumljivo jer onkologa je malo. Ti ljudi, ne možete vi Nataliju rastvoriti na bezbroj dijelova, ona je jedna. I jednostavno mislim da ljudi ne dobiju ono što zaslužuju svi. Evo, tim onda ja bih rekla onda i tim vaš projekt, nadam se da će biti kakvih nastavaka, tim je još vrijedniji, trebaju se čuti iskustva, znači kakva sva realno postoje, znači iz cijele zemlje, a vi ste docentice Ramljak, istaknut ću, vi ste predsjednica Europa Done Hrvatske, jedna od najdugovječnijih, jel tako, organizacija posvećenih upravo, znači raku dojke, koja okuplja žene oboljele od raka dojke. Uskoro ćete u Zagrebu ugostiti jednu veliku konferenciju. Tako je, u Zagrebu 28. i 29. ovog mjeseca je 16. paneuropska konferencija koju organizira Europa Dona i mislim da je prijavljenih negdje preko 250 sudionika. Dakle, tu će biti sudionice iz svih 47 država od kojih se sastoji Europa Dona. Jako sam sretna što će otvoriti kongres Stella Kyriakides, za koju svi znamo tko je, i ona je u biti povjerenica pri komisiji za zdravstvo i za kvalitetu hrane, ali ona je jedna od predsjednica Europe Done u jednom svom mandatu i jako surađuje s Europom Donom uvijek. Ja moram reći da sam ja i dio zapravo borda Europe Done i da je to isto jedna od privilegija da mogu doći do puno informacija. Ono što isto želim istaknuti je da se prijavilo jako puno naših žena gdje će zaista doći do razmjene iskustava i gdje će predavanja biti, nažalost bit će na engleskom, ali mislim da će biti omogućen prijevod. I ono što je meni važno, da će biti naši liječnici, profesorica Natalija Dedić-Plavetić, govorit će se o temama iz radiologije, o temama iz radioterapije, genetskog testiranja. Dakle, to će biti naši liječnici koji će o tome govoriti, plus ovi drugi koji dolaze iz svih gradova koji će govoriti o nekoj drugoj problematici koja je uvijek aktualna. Evo, odlična vijest još jedna, a započela i Mama budi zdrava. Započela je Mama budi zdrava, ima toga. Ipak ima nešto roza u raku dojke. Ja mislim da je roza i činjenica da ste bili u 15 gradova. Ono što jest naša zapravo na neki način i dužnost jest da potičemo osobe koje imaju potrebu, volju i entuzijazma da u manjim sredinama otvaraju udruge. Ne mora biti formalna organizacija, može biti građanska inicijativa. Ja ću to ovako realno reći, ako to neko želi raditi slobodno, neka se javi, ja ću pružiti svu pomoć koju mogu. Mama budi zdrava je projekt koji je počeo prije 7 godina, vrlo nježno pilotiramo. Kad pilotiramo, onda stignemo nešto i modificirati i onda zapravo imamo sasvim sigurno i bolji proizvod. 7 godina. Ove godine će biti uključeno preko 145 vrtića, škola, sportskih klubova za mlade. U taj projekt će se uključiti dakle sve županije, ne sve škole, toliko baš kapaciteta nemamo, ali bit će dakle svi uzrasti i bit će uključeno preko 52, možda čak i 60 000 učenika. Učenici su nam zapravo ovdje prijenosnici dobre informacije. Znači, mi na neki način obrćemo onu poruku, svaka trudna žena će reći hoćeš curicu ili dječaka, ma samo neka bude živo i zdravo. Dakle, mi se želimo da djeca uzvrate tu poruku svojim majkama, bakama, sestrama, djevojkama, kome god, kroz jedan edukativni letak u kome su naravno
informacije i uključen je i nacionalni program za rano otkrivanje, ali budući se ovdje radi i o mladim ženama, onda je jako važno da one osjećaju da nisu prepuštene same sebi, da imaju neku uputu što mogu za sebe napraviti. I ja se nadam da će profesor Brkljačić kasnije malo se osvrnuti na to kako bi se te mlade žene trebale kontrolirati. Dakle, bit će to zaista jako veliki projekt ove godine i bit će regionalan. Pridružit će nam se kolegice u svojim sredinama iz Slovenije, iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Makedonije. I taj projekt je sasvim sigurno dobio vjetar u leđa jer je dobio za 21. godinu European Health Award, što svakako isto tako nešto govori o njegovoj kvaliteti, o njegovoj inovaciji i o njegovome dosegu u konačnici. Evo, prije nego što onda postavimo ovo vaše pitanje, znači profesor, vi ste prepoznati, to jest evo, Svezanju prepoznate i prema projektu Centra za psihološku pomoć. Evo, to je doista, da. Da, ja mislim da mi svi ovdje, ili gotovo svi, dijelimo isti korpus bolesnica, ako sad govorimo o raku dojke, i da dio njih na neki način treba imati mogućnost da od svakoga od nas uzme ono najbolje što njemu u tome trenutku treba. Mi smo prije 13 godina prepoznali da je psihosocijalna podrška ili ako hoćete psihoonkološka podrška koja je puno šira od same gole emocionalne podrške, nešto što ljudi zaista trebaju i to ste i vi potvrdili, to ćete i vi liječnici potvrditi da pacijentima zaista treba puno razgovora i naravno da im treba kvalitetnih informacija i to je ono što mi u centru pružamo. Ono što je bitno za reći, sve usluge koje u centru pružamo, pružaju stručnjaci. Možda ćemo raditi ponovno jedan projekt koji je Peer Navigation, gdje su educirani volonteri da pružaju stanoviti oblik podrške pacijentima, ali u principu mi se oslanjamo na svojih 12 psihologa, psihoterapeuta, na svoju nutricionisticu, na svoju koordinatoricu. Oslanjamo se na jedan veliki bazen od 20 liječnika, onkologa, radiologa, psihologa, nutricionista koji rade taj program zdravstvene pismenosti i na neka svoja savjetovališta koja su vrlo specifična i nisu namijenjena velikom broju žena, ali tu smo danas čuli više puta izgovoriti genetsko testiranje i BRCA. Dakle, imamo i potrebu i obvezu da prepoznamo to malo žena koje su u jako velikom riziku i njima omogućimo zapravo da se adekvatno prate. Dakle, takvo jedno savjetovalište, mi ga zovemo informiranje jer nismo službeno naravno medicinska ustanova, nećemo to nikad ne biti, ali dobiti kvalitetne informacije o tome, to je zapravo čak i neka vrsta trijaže pacijenata koji bi mogli ispunjavati kriterije i biti kandidati za BRCA testiranje. I naravno kad im uz to pružite i pravnu podršku i kad im pružite jedan cijeli set komplementarnih programa, jer sve ovo što sam sad ispričala je teška priča. Pričamo o bolesti, pričamo o liječenju, nuspojavama, ali onda treba malo pričati o tome kako da se opustim, kako da se podružim s drugima i to je zaista nešto što podiže organizaciju i to je nešto što ljude vezuje uz organizaciju, pa će one plesati, pa će ići na dramsku, pa ćemo imati pjevački zbor, pa ćemo imati tai chi, pa ćemo imati svašta nešto, više kreativno pisanje, što god. I tu stvarate jedno zajedništvo, pa volonterske radionice, dakle, a i kroz to provučete jako puno korisnih informacija. Hoćete o psihologiji, hoćete o samopomoći, jel? Tako da zaista bi voljela, i ovo što su kolegice rekle, kad bi i u malim, uvjetno rečeno malim sredinama ohrabrile se žene i na takav način počele raditi. Jel možemo to prihvatiti kao evo vašu poruku sa današnjeg panela? Ohrabriti žene u ovim manjim sredinama? Da, ono što je meni jako važno to je da one izađu prema van, da rušimo te preostale stigme u nekim sredinama o tome da je bolest nešto što mora biti zatvoreno u kuću spuštenih škura, da te niko ne smije vidjeti čelavu i niti pomisliti da si ti bez kose. Mi nekad zaboravimo, krećući se u nekome socijalnome krugu, zaboravimo zapravo koliko su ljudi slabo informirani. Jel? Postoje istraživanja o zdravstvenoj pismenosti u Hrvatskoj, pa sad onda kad govorimo o zdravstvenoj pismenosti onkoloških bolesnika, ona je na jednoj potpuno drugačijoj razini. Potpuno drugačijoj razini. Ono što je zgodno, rekla bih, makar ni na čemu ne bi zahvalila koroni, možda osim na tome dijelu, da kad se digitaliziraju stanoviti programi, onda oni ipak postanu šire dostupni nacionalno, ali priznajem, još uvijek ima puno ljudi, puno žena, muškaraca, i mladih i starijih kojima te digitalne platforme ipak, nažalost, nisu dostupne, ali jednog dana hoće. Biće, da.
Ja bih vas zapravo sve zamolila za jednu, evo, prema vašem, znači, evo, izboru, osjećaju, u želji i volji, što bi zaključno rekli. Svima ću dati izbor, osim vama, profesore, vas ću zamoliti da vaša završna poruka ženama bude, evo, što sa onim ženama koje nisu ni u jednoj od ovih skupine, znači, koje su, evo, mlade, nisu, znači neće biti pozvane na program, ne znaju gustoću svojih dojki ili ne smatraju, nemaju nikakve probleme pa ne rade nikakve samopreglede. Što je stručna preporuka njima za, evo, njihovo zdravlje dojke? Pa dakle, kao što je i rekla gospođa Vukota, evo 80% karcinoma se javlja u dobi iznad 50 godina, ali ipak 20% karcinoma se javlja i u mlađoj životnoj dobi. Zato je vrlo važno da se trijažiraju te žene koje imaju genetsko opterećenje. Dakle, nije isto ako žena ima majku, baku, sestre, tete koje su imale karcinom dojke, pa čak i ako nema tu braka 1 i 2 pozitivnu genetsku te kromosome prisutne, koje inače te žene koje su pozitivne, njima je prosječna dob u kojima dobivaju karcinom 46 godina. Znači, one zaista moraju ići po posebnom puno ranije nego žene sa prosječnim rizikom na mamografiju, odnosno zapravo na magnetsku rezonancu. A sad što se tiče, naravno imali smo i slučajeve da imaju žene s 25 godina karcinom dojke, to je jako rijetko, nemoguće organizirati za sve žene nekakve redovite skrininge. Ja bih samo rekao da kada žena napipa bilo što u dojci bi se trebala javiti onda svakako na pregledu. U toj dobi bi ultrazvuk trebao biti prva metoda, dakle, pregleda i onda ovisno o nalazu dalje. U najvećem broju slučajeva to su zapravo ciste ili fibroadenomi, to su benigne lezije koje su već, dakle, potpuno benigni tumori koji su već palpatorno dosta karakteristični i u principu nikad ne prelaze u karcinome, ali se može dogoditi da i vrlo mlade žene imaju karcinome, ali naravno da one ne mogu ući u te programe screeninga jer je ta proporcija izrazito mala u populaciji. Ali znači važno je i taj na neki način samo pregled i ako žena išta napipa javiti se prije. Ali žene koje imaju pozitivnu obiteljsku anamnezu mogu i nezavisno ići onda već i od mlađe životne dobi na preglede. A ove žene koje imaju dokazanu genetsko opterećenje već od 25. godine trebaju ići. Evo, hvala vam lijepo na konkretnoj uputi i preporuci. Hoćemo započeti s vašom završnom porukom. Evo, nekakvim zaključkom svima, svim ženama, zapravo svima koji će gledati ovo. Da, pa evo, svakako poruka je što smo ovdje i čuli od svih sudionika da je jako važno odlaziti na redovite preglede. Dakle, već od najranije mladosti bi žene trebale voditi brigu o svome zdravlju i o zdravlju svojih grudi. To je prije svega samo pregled. Iza toga, naravno, u mlađoj dobi ultrazvuk, a onda svakako kada se uđe u tu stariju dobu, odnosno uvjetno stariju, od 50 nadalje, a za 2 godine i vrlo vjerojatno i od 45. kada dobiju poziv za ovaj pregled besplatni mamografski u okviru nacionalnog programa, da se svakako odazovu, jer stvarno to je pregled koji u tom trenutku može spasiti život. Hvala vam lijepo, profesorice. Pa evo, ja bi možda naglasak stavila na 2 stvari. Jedna je zapravo da je Hrvatska mala zemlja, ali vrlo neobičnog oblika i da treba jako puno truda kako bi svi pacijenti u svim županijama imali jednako dostupnu skrb vezanu uz liječenje, znači i rano otkrivanje i liječenje raka dojke. Zbog toga mislim da bi ovo umrežavanje koje je krenulo preko CEZIH-a da je to nešto što treba pozdraviti i zapravo osigurati tu razmjenu informacija. A druga stvar koja je užasno bitna, mislim meni kao onkologu, je recimo da bih htjela jako 3. liniju liječenja, 3. i iduće linije liječenja na fond posebno skupih lijekova. To je zapravo možda čak jedno od područja u kojima se ta nejednakost između županija najviše vidi, jer ako vidite u neku manju bolnicu, vama će onkolog 1. i 2. liniju na teret fonda posebno skupih lijekova dati, jer to ne opterećuje budžet bolnice. Što je bolnica manja, ima manji budžet i manja je vjerojatnost da će ta osoba 3., 4., 5.
i ono što mi želimo, ali da mi zapravo uspješno liječimo bolesnice sa što većim brojem linija, manje vjerojatno da će to dobiti u maloj ustanovi nego u većoj. Kako idu linije liječenja, bolesnik je slabije, opterećenije, nekakvim nuspavama, liječima, simptomima same bolesti, teže dolazi, teže si može priuštiti putovanje, ne samo iz financijskih razloga, nego zapravo i zbog toga kako se osjeća. Tako da nekakva jednakost skrbi jako ovisi o tome isto da zapravo budžet bolnice ne može biti razlog za nedavanje nekakve terapije koje onda možemo dati isključivo iz budžeta klinike. Jasno, hvala vam lijepo, docentice Ramljak. Pa evo, kako je Natalija rekla, znanje i edukacija, vidimo iz godine u godinu da su pacijenti, u biti da je populacija sve više i više zainteresirana i da je mogućnost dobivanja informacija sve veća, kako kroz medije, tako i kroz udruge. I ono što je meni jako važno, upravo te linije, da maligna bolest ne znači smrt i da to treba shvatiti kao takvo, da to postaje kronična bolest i da što živiš duže dolazit će lijekovi koji će u biti pomoći da na neki način ipak se živi što duže i kvalitetnije, naravno. Mislim, jer živjeti bez kvalitete zapravo i nije život. Jasno. Hvala vam lijepa, gospođo Kalođera. Pa evo, ja bih pozvala sve da slušaju svoje tijelo, jer nam ono daje signale najbolje i da se odazivaju redovito na preventivne preglede, da odlaze na sistematske. Mi smo recimo nismo same podijelili priču jedne žene koja je sa 22 godine oboljela od raka, morala je odstraniti onda obje dojke. Evo, danas smo upravo otvorili u Međunarodnoj zračnoj luci izložbu fotografija kolege Vjekoslava Skledera, ja sam Snaga. I ciljano smo išli baš pokazati da od raka oboljevaju i mlade žene. Ima nekoliko baš mladih žena, od kojih je jedna dobila dijagnozu tijekom trudnoće, a jedna tijekom dojenja. Tako da evo, sve simptome koje će nam poslati tijelo, mislim da je to isto jako važno i pozivam sve da redovito vode brigu o zdravlju. Ja znam da su recimo liste čekanja za ultrazvuk jako dugačke, ali ako ćemo se danas naručiti na ultrazvuk, pa i ako je za godinu dana, opet nam to puno više znači nego reći ne mogu doći na red pa se ne naručiti nikad. I ne voditi uopće brigu o sebi. Slušajte svoje tijelo. Dakle, doktorice Portolan Pajić, što je vaša zaključna poruka? Prije svega se nadam da će ovaj projekt Ministarstva zdravstva o onkološkim uputnicama zaživjeti ne samo u Primorsko-goranskoj županiji gdje je već pokazao dobre rezultate, već i u svim drugim županijama do kraja ove godine i da će svi pacijenti kojima je potrebna dijagnostika dobiti zaista u roku od tjedan dana. Također bih htjela odgovoriti na vaše pitanje što je ružičasto, ima li uopće rozog u raku dojke. Malo je triki pitanje, ali ja vidim pozitivan odgovor. Ima nešto ružičasto i lijepog u svemu ovome, ovoj sinergiji ljudi koji pokušavaju pomoći pacijentima i u svoje slobodno vrijeme nastoje pacijenticama dati neku nadu. A najveću nadu nam daju podaci u Hrvatskoj o tome da je smrtnost pala zadnjih 6 godina, dakle da je pala sa 1000 odnosno da je povećan odaziv u naš nacionalni program i da je i zbog ranije dijagnostike, ali zbog uspješnog liječenja smanjena smrtnost u Republici Hrvatskoj i nadamo se da će to tako i ostati. A sve ovo drugo što ste vi ovdje rekli, za mene je to sve nešto roza i nešto što nam daje nadu. Evo, hvala vam lijepa. Ljiljana, jel vi želite još nešto? Naravno da želim. Što pitam? Uvijek želim nešto reći. Zaista mislim da ima nešto u rozu raka dojke. 2015. nam je umiralo preko 1000 žena, sad je to nešto iznad 700. Po zadnjim podacima čak i ispod. Čak i ispod. Ok, zadnji podatak nemam, ne radimo u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, ali možda jednog dana hoću. Dakle, uz pijetet to kažem svima koje smo izgubili i svim obiteljima koje su nekoga izgubili, ali mi moramo živjeti u realitetu. Trenutačno su prognoze takve kakve jesu. Što će biti do 2030. godine? U konačnici i proteklih 10 i 20 godina incidencija jako raste, a nam pada smrtnost. Dakle, što ja želim reći? Želim ohrabriti sve žene koje se boje da im se nešto ne nađe, koje nemaju vremena, koje imaju milion izgovora.
i ne idu na kontrolne preglede. Idite na kontrolne preglede bez straha. Jer rano otkriveni rak uz ovu medicinu liječi se skoro potpuno, čak i u jednoj Hrvatskoj. Ja mogu samo reći hvala vam lijepa svima. Mislim da ste svi zajedno, evo doista najiskrenije vam hvala, svi zajedno ste ovdje danas pokazali da ima nešto roza u raku dojke. Neka ovo bude, evo, neka ovi postoci zapravo padaju i dalje, neka ne ostane jednako, nego neka te brojke znači budu smrtnosti još niže, neka se bolest otkriva što ranije i da evo jedna žena posluša ovu stručnu preporuku u konačnici danas, mislim da ste svi napravili jako puno i evo na početku ovog listopada. Hvala vam, evo, najiskrenije svima.